Sva biračka mjesta u gradu Mostaru zatvorena su u točno 19 sati. Iako je odziv građana danas bio nešto veći nego jučer, čini se kako se ipak puno manji broj ljudi odlučio izići na glasovanje. Kako smo doznali na terenu, glasovanje je prošlo mirno i bez nekih većih izgreda. Konzulat Republike Hrvatske u Mostaru nije htio izlaziti u javnost bilo kakvim informacijama uz obrazloženje kako je od zatvaranja birališta sve u nadležnosti Državnog izbornog povjerenstva. Prve nepotpune rezultate izbora DIP će objaviti u ponoć na konferenciji za novinare, no tekuće će rezultate početi objavljivati od 22 sata na svojoj web stranici izbori.hr.